nakon 10 mjeseci praktički na istome mjestu. U srpnju prošle godine smo potpisali ugovor sa izvođačem radova za energetsku obnovu naše zgrade. Evo, danas imamo završnu konferenciju i radovi su u potpunosti gotovi već više od mjesec dana. Pozdravljam prije svega zamjenicu župana gospođu Bojanu Hribljan, koja je ovaj dan predstavnik osnivača, gospodina Matu Mihoća, predstavnika izvođača radova Jukić Dam, kolegu Pavića koji je predstavnik školskog odbora, sve ostale prisutne, svoje kolege, prisutne novinare i članove vijeća roditelja. Ja ću samo kratko nekoliko podataka reći, znači o samim radovima, odnosno o iznosu cijelog projekta. Znači, ukupna vrijednost projekta u početku iznosila 2.436.000 kuna s PDV-om. Na kraju samog projekta, znači uz sve dodatne radove, ukupna vrijednost projekta iznosi 2.770.000 kuna. Od svega toga ukupni prihvatljivi troškovi koji su nam odobreni su 2.200.000 kuna, što je zapravo dosta dobar postotak. Radove je, kao što sam rekla, izvodila tvrtka Jukić Dam d.o.o. i radovi su završeni u roku. Imali smo kratko produljenje zbog zimskih uvjeta rada jer su radovi započeli jesenas i onda studeni i prosinac su zaista bili hladni, tako da smo produljili radove za mjesec dana, ali bilo je posve dovoljno, znači, da se sve izvede. Početni ugovor je iznosio 1.992.458 kuna. I uz suglasnost županije potom su napravljeni i dodatni radovi u iznosu od 334.091 kunu. A oni su se prije svega odnosili na bojanje unutarnjih zidova, dijela stolarije, znači popločavanje vanjskog ulaza i neke sitne popravke koji su još, znači, trebali se napraviti u školi. Tako da je ukupna vrijednost svih radova 2.326.549 kuna i 74 lipe i svi radovi su, znači, plaćani u potpunosti s današnjim danom. Projektom ovim ušteda na energentima je procijenjena na 51%. Gotov nam je i energetski certifikat ovoga i znači iz energetskog razreda C zgrada je prebačena u energetski razred B. Znači, zaista se vidi rezultat ovih radova. Što se tiče samih elemenata obnove, znači u osnovno je ulazilo povećanje toplinske zaštite vanjskog zida, poda prema tlu, poda prema negrijanom prostoru, toplinske zaštite stropa prema negrijanom prostoru, to je podrumski dio, znači zamjena vanjske stolarije, poboljšanje postojećeg sustava grijanja i unutarnje rasvjete, a u ukupnim odobrenim sredstvima uključeni su bili izrada glavnog projekta, stručni nadzor građenja, usluga koordinatora tijekom zaštite na radu i energetski pregled nakon obnove i izrada energetskog izvješća i certifikata. Stručni nadzor provodila je tvrtka Arhitektura d.o.o. iz Daruvara, a projektnu dokumentaciju za izgradnju tvrtka Arting d.o.o. iz Bjelovara. Znači, provedbom ovog projekta, osim ovog vidljivog dijela koji vidite, znači da je estetski zgrada zaista dobila jednu novu dimenziju. Ono što je jako bitno za sljedeće razdoblje je ta energetska ušteda od 51% koliko je predviđeno. Međutim, evo i moji zaposlenici mislim da mogu reći da se ona tijekom ove godine već osjetila u zimskom razdoblju kad smo počeli otvarati prozore, pogotovo na drugom katu gdje je uvijek inače bilo hladno. Znači, rezultata svakako ima. I za kraj, evo samo da skratim, da ne duljim, ja bi se još jednom zahvalila našoj županiji, jer zaista na čelu sa županom, znači zaista da nije bilo ovog projekta ne bismo mogli ostvariti kasnije neke druge stvari, jer ćemo sada sredstva koja su bila inače usmjerena na energente usmjeriti na nastavu, na neke druge stvari. Također se zahvaljujem tvrtki Jukić Dam na izvrsnoj suradnji i radovima koji su završeni i u roku i besprijekorno i zaista nemamo apsolutno nikakve zamjerke, tako da hvala. Zahvaljujem se svima vama što ste izdržali sve ovo zajedno sa mnom, i roditelji i djeca i moji kolege. Nadam se da ćemo svi skupa uživati
u prostoru koji nam je dan i koji je zaista sad lijep i ugodan. Evo, hvala svima. Evo, nemamo šta puno za dodati, obzirom da je ravnateljica većinu toga isprezentirala i po pitanju financija, rokova i samih radova. Znači, u sklopu same projekta energetske obnove je izvršena kompletna termoizolacija ovojnice korisnog prostora koja se odnosi na pročelja zidova, strop podruma, pod tavana, djelomičnu zamjenu stolarije, zamjena rasvjetnih tijela novom tehnologijom, zamjena armature postojećeg sustava centralnog grijanja, te u sklopu samih radova izvršeno i unutarnje uređenje objekta, prilaza i sl. Nama ostaje jedino zahvaliti se korisnicima na strpljenju i na suradnji, koordinaciji same njihove djelatnosti, obzirom na uvjete u kojima se svi nalazimo, da su se radovi mogli odviti bez nekakvih pretjeranih poteškoća i u skladu sa potrebnom dinamikom. Pa ja bih se ispred školskog odbora isto tako zahvalio prvenstveno županiji i na čelu sa županom Damirom Bajsom na ovom hvalevrijednom projektu koji će sigurno poboljšati kvalitetu rada nas učitelja osnovne škole Mirka Pereša, a sigurno i ugodniji boravak naših učenika. Nadam se da je ovako kao što je ovaj projekt brzo izvršen, da će tako isto najava izgradnja sportske dvorane koja je najavljena isto tako brzo niknuti tu pored naše škole, da naši učenici isto imaju adekvatne uvjete rada kao i ostali učenici po županiji. Još jednom hvala ispred školskog odbora na ovom hvalevrijednom projektu. Dobar dan, ja vas sve lijepo pozdravljam. Prije svega ja pozdravljam i svoje kolegice i kolege koji rade u razredu, koje vidim koji članovi su školskog odbora, predstavnika vijeća zaposlenika. Pozdravljam isto tako predstavnika školskog odbora gospodina Matića, izvođača radova kojeg ću posebno i kasnije pohvaliti gospodina Matića i nama dragu ravnateljicu koja vodi ovu školu samo u dobrom i ja bih rekla odličnom smjeru. Pozdravljam u svoje ime, pozdravljam u ime župana Damira Bajsa, u ime županije Bjelovarsko-bilogorske. Bjelovarsko-bilogorska županija ulaže u ovom zadnjem ciklusu preko 250 milijuna kuna u obnovu škola. Ovo je jedna od 36 do sada završenih škola, 10-ak ih još obnavljamo. I vjerujte, kada obiđemo te škole koje smo obnovili, tu ima i matičnih škola, jako puno područnih škola, sve su biser i ukras bilo općine, bilo malog mjesta gdje smo ih obnovile. Oni daju onaj optimizam i razlog ostanka i u malim mjestima, isto tako u općinama i u cijeloj županiji. Ja bih sada nešto rekla i o izvođaču radova i zahvalila se na jako dobroj suradnji, jer naša ulaganja nisu bila samo u školstvo, naša su ulaganja bila i u zdravstvo. I ovaj izvođač radova je našu novu bolnicu iz Zubariju obnovio prije roka, s time da su se javili na natječaj sa jednom prihvatljivom i jako dobrom ponudom i pokazali su to povjerenje koje smo imali prema njima i na obnovi ove škole. Isto tako, jako dobra je suradnja bila i sa vašom ravnateljicom i sa samom općinom. Bez ikakvih problema obnova je tekla i sad možemo biti sretni da je još jedna škola gotova. Istina je, kolega, rekli ste da treba biti dvorana. Projektna dokumentacija je gotova. Mi smo sada krenuli, ja znam da sam sad neki dan potpisala u vezi otkupa zemljišta. Znači moramo prvo zemljišne stvari riješiti gdje ćemo je graditi. A ja bih vam predložila, isto tako mislim da smo radili i dogovore da ovo vanjsko igralište uredimo oko škole. Prije svega županija vam je uvijek partner, ona osim što je osnivač svih škola na području županije osim škola grada Bjelovara. Ona vam je uvijek partner u svemu, samo kad imate entuzijazma i volje, recite sve ćemo dogovoriti, sve ćemo riješiti. Evo, čestitam svima nama na ovom još jednom projektu. Evo, hvala.